fantastični Planet Magics gdje djevojke iz cijeloga svemira dolaze otkriti sve njegove tajne. Upravo ovdje u renomiranoj Alfija školi mlade vile uče i usavršavaju svoje moći. Predavanje o magičnim napitcima, biotransformaciji i magičnoj fizici jedna su od mnogih koje se ovdje nude. Alfija školu vodi cijenjena ravnateljica Faragonda. Samo par kilometara dalje nalazi se zloglasna Cloud Tower škola za vještice koju vodi ravnateljica Griffin. U ovoj školi možete naučiti sve o zlobnim čarolijama i okrutnim ulicima. Ako misliš da si draga i dobronamjerna djevojka koja bi zablistala sa vilinskim krilima na leđima, onda je Alfija prava škola za tebe. Ali ako su ti draži kipući kotlovi i vještića odjeća, onda brzo u Cloud Tower poleteću metlu i šiljati šešir. Vratimo se u prijenos uživo u Alfiju, gdje se obje škole upravo spremaju započeti novu školsku godinu. Odmah iza mene na VIP platformi, svi su na broju, a i najveće nade Alfije su ovdje, hrabre i otkačene Winxice. Ime Winx Club. Profesija bile čuvarice magične dimenzije. Slobodne ili zauzete, turbo zauzete. Spasile su svijet od revnih vještica i vratile život na Sparks. Kraljevstvo je našlo svoju princezu i ta princeza našla je svoje roditelje. Bloomina je sudbina da postane kraljica i preuzme prijestolje Sparksa. Ili Herakliona, ako se ime uda za Skaja. Ovdje smo susreli i Bloomine roditelje, kraljicu Marion i kralja Orifela. Vjenčanje? Zašto ne? Bloomina sreća nam je najvažnija. Skajev otac počastio nas je sa samo par riječi i to uvredljivih. Gubite se! Nemam ja vremena za te gluposti! Ovih 6 Winxica žive svoj čarobni san i čarolija se nastavlja. Šta je, jesmo u eteru ili šta? Vratimo se našim ravnateljicama. Zato se potrudite i pokažite ono najbolje. Ili ono najgore. Zapamtite, magija se mora koristiti oprezno i pametno i samo u plemenite svrhe, ne za glupe sitnice. Ma da, zašto gubiti vrijeme na takve stvari ako to možeš riješiti jednom najobičnijom čarolijom? Fino. A što ove 3 glume? Zašto ne jedu? Ma jedu. Samo ako su na jelovniku iznutrice od guštere i oči od ovce i... Ne, opet, molim vas! Dajte, djevojke, sad je dosta! Stormy Darcy, ovo je prilika. Spremna. Pa koga ja to vidim, 3 lošeg ukusa. Već nas ne puštate. Ali glazba još nije ni počela. Ajoj, opet vi s tim vašim glupim forama. Ha. Vile su tako dosadne. E, sad mi je dosta! Što ste tražile? To ćete i dobiti. Vjeruj mi, čarobna, sve što trebaš je vjerovati u sebi i promijenit će se sve. Ti imaš moć, vjeruj mi, čudesno u svom srcu, osjeti čaroliju, imaš sve je moguće. To je svega svega. Ako se baš hoćete igrati, nema frke. Sunčana oluja! Moja oblika! Udaga!
crna ruža. Stella, ovaj put si pretjerala. Moć harmonije. Zašto ovo moramo gledati baš svake godine? Ma to su dječje igre. Aha, a tko je prošle godine bombardirao Olfiju sa tropskom olujom? I godinu prije toga napunio tortu žoldarima i zmijama? Pa ti si tako inzistira na ovogodišnjoj zabavi. Koliko sam ti puta rekla, vještice i vile ne idu zajedno. Harmonijski napad! Hej, zar ih nije bilo 3? Stella, jesam li ti nedostajala? Gliš sunca! Straka sjene. Je li kompas kod tebe? No, hajde! Uhvatite sve žabe, vile i ne dajte da pobjegnu. Dođi. Sad si na sigurnom. Vještice i žabe. To mi totalno kvari imidž. Ti si jedna jako ružna žaba, znaš? Sve su ružne. Bolje da ih vratimo u normalu i to što prije. Bravo, djevojke! Uspjele ste zaustaviti Triksice i zaštititi svoje prijateljice. Hvala, ravnateljice Faragonda, ali imamo problemci. Daj, skidaj ih s mene! Sline mi po novoj majici! Oprezno, Stella. To su ipak Alfea vile. Ma mogli smo to bolje izvesti. Da je Bloom bila s nama, sve skupa ne bi trajalo dulje od 132 sekunde i 35 stotinki. Bloom, sigurna sam da na Sparksu nemaju problema sa vješticama i žabama. Da, propuštaju svu zabavu. Crack. I to je bilo sve iz Alfije. Crack. Probudi se, pospanka. Pa nećeš valjda prospavati cijeli dan. Tako je lijepo. Jutro! Spremna za još jedan raskušni dan. Danas je na redu isprobavanje zimske garderobe. Stvarno? Već? Naravno, kraljevski krojač mora prekrojiti svih tvojih 56 haljina. Ne želiš valjda ponoviti grešku vojvotkinje od Iroleana? Ta je nosila istu kopču za kosu na 2 gala priredbe. Hvala, ali ovo sve nije potrebno, stvarno. Princesa su tu da ih se razmasi. Tako piše u pravilniku. Evo ga, haljina broj 1, riješimo se spavačice. Kako sam uzbuđena. Evo jedne krasne haljine sa upisnim oblačićem i pokojem zvijezdicom. Odakle ove papuče? U smeće s njima. Princezina stopala zaslužuju najfiniji tretman. Prekrasno. Doručak je poslužen. Zdrava prehrana je presudna. Genijalno je za kožu ako se jede sirova. A tek za kosu. Da princeze budu još ljepše. Kamo je nestala? Bloom. Bog mama, bog tata. O, vaše veličanstvo, vaše visosti. Oprostite, ne molim vas, ali princeza je... Mislim da je otišla u onom smjeru. Evo, slobodna si. Dafne? Dafne, gdje si? Dafne, jesi to ti?
Zdravo, Bloom. Zdravo, Seko. Zgodan ulet i impresivno. Jesam li te uplašila? Kao i uvijek. Da nije tebe, život u Palači bi bio tako dosadan. Od čega si to bježala, sestrice? Ma, svi mi ovdje samo nešto naređuju. Zar i mama i tata? Ne, oni ne. Oni su super. Ali ta pravila, 56 haljina i riba koja je dobra za ten. A tek za kosu? Da princeze budu još ljepše. Vjeruj mi, ima najodvratniji okus. Ne želim ni znati. A daj mi reci iskreno, što misliš o svim tim princezastim gluparijama? Brzo ćeš se naviknuti, Bloom. Nadam se. Ok, da čujem sad neke dobre vijesti. Postoje i dobre vijesti, zar ne? A da, jesam li ti pričala o masaži ružinim laticama? Bloom, pa gdje si ti? Tu sam s Dafne. Moramo ti nešto pokazati. Što? Što? To je iznenađenje. Zažmiri, može? Okej. Koliko još? Strpi se malo, dušo. Još malo. Ok, otvori oči. Mama, tata, hvala! Predivan je! Zove se Peggy, to je dar od tvog oca. O, hvala, tata! I tvoja majka ima nešto za tebe. Stvarno? Ovo mi izgleda savršeno. Hvala, prekrasno je! Onda, što se čeka? Da vidimo što znaš. Ali ja ne znam baš jahati. Samo se drži, lako je. Siguran si? Ok, Peg, molim te, budi dobra. Moraš nekoga upoznati. Bloom! Sky, tu si. Ovo sam ubrao za tebe. Je li sve u redu, princezo Bloom? Sad je. Sigurno. Ne izgledaš mi baš udobno smještena na tom konju. Ma daj, ona ima ime. Peg. Peg, ha? Bok, Peg. Ja! A da mi naučimo ovu princezu jahati. Ja! Ja! Kad učiš jahati moraš zapamtiti 3 najvažnija pravila. Nemoj se bojati, zažmiri i drži se. Ah. Wow. Čekaj ovdje, Peg. I kako ti se sviđa kraljevski život? Naporno je. Nisam baš sigurna da sam ja za to. Ma jesi, nema ljepše princeze. Sjećaš se kad smo nas dvoje ovako? Naravno da se sjećam. Ovdje sam te zaprosio. I učinio me najsretnijom ženom u magičnoj dimenziji. Ali zašto si skratio onu živicu? Onaj kutak je zbog nje bio tako romantičan. Mogli smo biti sami, nitko nas nije mogao vidjeti. A baš zato sam. Bloom, moram ti nešto reći. Ovo obično znači da slijedi nešto loše.
Ovaj put ne, barem mislim. Ne znam odakle bih počeo. Pa, ovako, proživjeli smo zajedno puno izazova i uvijek smo se dočekali na noge. Ali sad te molim da prihvatiš najveći izazov do sad. Da? Da budeš sa mnom, zauvijek. Bloom, udaj se za mene. Oh, Sky! Je li to da ili ne? To je... Da! Definitivno da! O, da! To mora saznati cijeli Magix! Kada? Prvi dan proljeća! Prvi dan proljeća! Misija obavljena. Fantastično! Jesi li naletjela na one vile? Leteće glupačice nisu ništa skužile. Da si uzela ono što ste tražile? Svaka čast! Te male sveznalice će uskoro dobiti ono što su zaslužile. Te Winxice su uništile naš zatvor, misleći da će tako izbrisati svo zlo, ali samo su nas oslobodile. Dosta priče! Gdje je? Da, kompas otkrivenih tajni. Ključ koji rješava sve misterije. I otkriva sve skriveno, kao se u Pixisa. Sad trebamo vas, vještice, da nam vratite naše moći. Konačno smo slobodne, ali bez moći smo slabe. Nađite Pixice i izbrišite svu pozitivnu magiju i... Biće nam zadovoljstvo. Ovaj trenutak smo čekale. Oče! Imam divne vijesti. Kraljeva sreća je sreća njegovog kraljevstva. Htio sam da ti prvi saznaš. Bloom i ja ćemo se vjenčati. A? Što ti je? Ne dolazi u obzir, ni slučajno. Ma o čemu ti to pričaš? Pa mi se volimo. Zaboravi na ljubav. Apsolutno nećeš oženiti Oritelovu kćer. Ne pitaj me zašto, samo mi obećaj da ju nećeš oženiti. Ali to je ludost. Što to skrivaš od mene? Reci mi. Postoji kletva koja me progoni već dugo. Kakva kletva? I kakve to ima veze sa Bloom? Želim čuti istinu. Istina je tu, Sky. Uvijek je bila tu, duboko skrivena. Preteška za podnijeti, ali prevelika da bih je samo izbrisao. Dugo sam to skrivao, ali došlo je vrijeme da saznaš. Istina, izdao sam dragog prijatelja i ugrozio cijelu zajednicu. Evo, nikad to nisam nikome priznao. Stavio sam to na papir da jednog dana pročitaš i možda shvatiš. Kraljevstvo Sparksa je pretrpjelo strašnu nepravdu i to sve zbog mene. Jedini način iskupljenja je da ne oženiš princezu i pokušaš ju zaboraviti. Ono što je učinjeno ne može se zaboraviti. Jesi li se čuo sa Erendorom? Pokušavam ga dobiti danima, ali... O, gled ko ne došao. Dobro jutro, Bloom, tako si vesela. Nestala si bez traga, pitam se zašto. A da, Sky se vratio. Jesi li bila na jahanju? Mama? Tata? Sky me zaprosio! Bloom, kakve divne vijesti, tako sam sretna zbog tebe. Jesi li već rekla svojim skrbnicima što kažu Mike i Vanessa? Mama, pa tek me zaprosio. Daj mi malo vremena. Ah, oprosti, znaš kako je to. Ovakve stvari nam se ne događaju baš svaki dan. Bloom, slušaj. Sparks je drevno kraljevstvo i prema tradiciji kralj je taj koji princezi odabire muža. To je jako važno. A Sky? Nije li savršen? Pa dobro, ipak je on kralj. Mladi, ali ipak je kralj. Ali tako je plavookos. A tata? Bloom, ma savršen. Biće to najfamoznije vjenčanje u povijesti Sparksa. Pozvaćemo sve kraljevske obitelji iz cijele magične dimenzije. Odmah počinjem sastavljati popis gostiju. Nikad nisam ni sanjala da ću pronaći ljubav svojih snova. Život moj sreća bajke. On je moj, možda mogu biti. On je samo tako je ovo sad, ti ne budi me. Sky? Bloom, moram ti nešto reći. Imamo problem. Izvuču dan.
Onda? Jadna princeza. Skrvana je vaša visost. Ne prestaj plakati! Zašto? Zašto bi mi to učinio? Draga moja, ne znam što ga je natjeralo na to, ali sigurna sam da ćeš shvatiti kad ga pogledaš u oči. Znam da te povrijedio, ali prije nego što ga opet vidiš, moraš se malo sabrati. Hajde, znam da možeš biti jaka. Odmori se malo od svega. Uzmi si dovoljno vremena. I kad budeš spremna, onda im pokaži tko si i bori se za ono u što vjeruješ, jer pobjedit ćeš. Jel ti sad malo bolje? Ja ću s njim razgovarati. Dugujem mi objašnjenje. Da ti nije palo na pamet, Oritel, naša kćer se zna brinuti za sebe. Neće se nitko tako ponašati prema jednoj princezi. Prvo je zaprosi, a onda je napusti. Pa to je ludost. Erendor je častan čovjek, da bar to mogu reći i za njegovog sina. Ovo je sramota i uvreda, ali znam što ću učiniti. I učiniti ću to odmah. Najnovije vijesti, ekskluzivna Magix priča. Postoji li nešto glamuroznije od kraljevskog vjenčanja? Ostanite s nama. Princeza Bloom će upravo najaviti svoje nadolazeće vjenčanje. Što? I ko je taj sretnik? Jeste vi ovo čule? Ma nemoguće. Nema šanse da se samo tako odlučila udati. A nas nije ništa ni pitala. Mogla nas je barem obavijestiti. E pa očito je poludjela. Odmah je idem nazvati. Bloom nikada ne bi tako nešto skrivala od nas. Čekajte, halo! Sigurno ima dobar razlog. Ja samo znam da je televizijska emisija saznala vijesti prije nas. Mrzim tu emisiju. Radije bih cijeli dan gledala reklame. Ne javlja se. Mobitel je isključen. Onda nam preostaje samo jedno. Tekna, Muza, Stella, Flora. Koliko propuštenih poziva. Dobro jutro! Moramo se obući I našminkati. Što se događa? Danas će biti divan dan. Bićeš najljepša i najsretnija. Čekajte! Ajde, nemamo cijeli dan. Mogu li vam pomoći? Ma kad vam kažem, došlo je do nekakve pogreške. Morate imati pozivnicu da bi ušli. Moram vidjeti Bloom. Morate imati pozivnicu Pozivnicu da bi ušao. Da, znam, hvala. Zaboravi. I hvala na ničemu. Ej! Pazi malo kuda hodaš. Ja da pazim. U paleći je princeza koja će uskoro odabrati svoga princa. A ne bih se čudio kad bi to bio jedan od nas. Ovo nema smisla. Nadam se da Bloom ima dobro objašnjenje za ovo vjenčanje. I što je još važnije, zašto nas nije pozvala? Bokić! Izvolite. Ja sam Flora, princeza od Limfeje. Došli smo vidjeti princezu Bloom. Žao mi je, samo potencijalni muževi smiju ući. A vi mi ne izgledate kao takvi. Ali mi smo samo... Izvolite. Slušaj me dobro. Izvolite. Možda nismo na glupom popisu, ali mi moramo ući. Žao mi je, samo potencijalni muževi mogu ući. Možda se ja nisam najbolje izrazila. Ja sam Stella. Princeza Solarije. Winx svila čuvarica i najvažnije od svega, Bloomina najbolja frendica. Zato mi se miči. Ajde, gubi se. I ti isto. Puštaj nas! Ajmo, curke. Hej! Možda mogu pobjeđivati u bitkama, ali nemaju šanse protiv jedne nabrijane cure. A pogotovo ako sam to ja. Wow, kako je lijepo. Bloom sigurno uživa ovdje. Marš van! Kuc, slobodno. Čula sam da se ovdje dijele cipele. Ono, gađaju te s njima. Curke! Tako sam sretna što vas vidim. Bloom, čuli smo u onoj glupoj emisiji da se udaješ. Ko? Ja? Ma ne. Sky me ostavio. Ostavio? Ajmo sad sve ispočetka. Dakle, Ma svi su poludjeli. Svi oko mene su ludi. Sky me zaprosio, a onda se poslije 2 dana predomislio. I sad... Zdravo, cure.
Dobar dan, vaše veličanstvo. Želim da mi netko kaže što se zapravo događa. Kraljevstvo Sparksa ima svoje tradicije, kao što sam ti već rekao. Sjećaš se, Bloom? Ali svako pravilo ima iznimku i zato ćeš odabrati jednog od ovih mladića koje sam okupio za tebe. Ali ja želim Skaja. Skaja? Dušo, ti zaslužuješ puno bolje. Ti se sigurno šališ. Da, kužim, to je šala, jel tako? Zar ti izgledam kao da se šalim, Bloom? Ovdje su najbolji od najboljih prinčeva. Bar oni koji nisu imali nikakve planove. Ali, Skaj... Skaj je sada tvoja prošlost. Tvoja budućnost je dolje na prijestolju. Siđi za 10 minuta. Bloom je u pravu. Svi su poludjeli. Ovdje vladaju stvarno čudni običaji. Ma svi su poludjeli. Neću se udati za potpunog stranca. Smiri se, Bloom. Nećeš ti njih morati odbiti. Oni će bježati od tebe. Samo se ti opusti, Bloom. Mislim da ćemo mi to lako riješiti. Ali kako? Nisam baš oduševljena šminkom, princezu. Zašto? Nisam lijepa. Šminka nije tu da pokrije, nego da naglasi njezinu prirodnu ljepotu. Ili uplaši neke potencijalne muževe. Idemo. Ne želimo da gosti čekaju. Neženja broj 1. Ovo je totalno moj! Ej, čekaj svoj red. Princ Strufus s planeta Skerab. Čini se da je naš genijalni plan krenuo nizbrdo. Wow, princezo, baš si komad. Oprosti, previše slinim kad se uzbudim. Zapravo, tek na... Ti si ga prva vidjela, pa si ga uzmi. Ovo će potrajati. Dalje. To su bili svi prinčevi, princezo. Napokon. Oprostite, jesam li zakasnio? No, dobro. A vi ste... Princ Elios iz kraljevstva Akrona. Ajme, može li neko nazvati modnu policiju? Hej, di ćeš ti? Ako mu je ovo kraljevska obleka, što tek nosi po doma? Skaj, to si stvarno ti. Morao sam te vidjeti, da ti objasnim. Istina je ovdje. Što je to? Samo pročitaj i shvatit ćeš. Nekako ću sve ispraviti i opet ćemo biti zajedno. Obećajem. Kako slatko. O, Bloom, izabrala si. Tako mi je drago. Princ Elios iz kraljevstva Akrona. Da, vaše veličanstvo. A gdje se točno nalazi Akron? Nisam još čuo za njega. Akron je tako daleko da ne biste vjerovali. Trebala mi je vječnost da stignem ovdje. Jeli? Aha. Straža! Što to radiš? Ono što si učinio princezi od Sparksa bila je velika greška, mladiću. Molim vas, gospodine, ja mogu sve objasniti. Objasniti? Kako da ti sad vjerujem? Provalio si ovamo samo da bi još više zbunio moju kćer. Orite, što se ovdje događa? Pustite ga! Neka govori! Gospodine, ovdje... Ne zanima me što je unutra. Iznevjerio si ovu obitelj i ne ostavljaš mi drugog izbora. Od ovog trenutka zauvijek si protjeran iz kraljevstva Sparks. Skaj, čekaj! Pusti ga. Princeza od Sparksa nikada se neće udati za nečasnog čovjeka. Zar tražiš od mene da biram između kraljevstva i ljubavi? Nema problema, tata! Krasna roditeljska potpora. Skaj! Skaj!
tamo! Hej, čekaj! Ej, di gori! Nisi li čuo, princezo? Miči mi se s puta ili čut! Ili ćeš što? Bravo, Peg. Bloom, sve ću ispraviti i onda se vraćam po tebe. Stani! Ja! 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 Hajde, Bloom, vratimo se. Ne, dosta mi je svega. Odlazim. Idete sa mnom? Naravno. Bing! Zumi! Da vidimo. Mislim da smo stigli. Da, kod nas stvačice radi. Kompas nikad ne griješi. Ovuda. Spremne? Da. Ako pomnožimo faktor svjetlosti svake lampe sa kvadratnim korinom prosjeka lomljenja svjetlosne zrake, osvjetljenje bi se trebalo povećati za 64%. Aha, kako ti kažeš, Digit? Bitno je da s ovim novim lampama naše selo izgleda super svjetlucavo. Čata, manje priče, više rada. Malo više desno, Loket. Ne, oprosti, sad malo lijevo. Nemo frke, Dun. Dižet ću ja to. Kako simpatično. To su triksice! Što radite ovdje i što hoćete od nas? Od vas? Ništa. Možemo razgovarati o tome? Promjena obleke je baš ono što nam je trebalo. Bloom, cure! Mama, tata! Ma šta? Digit, triksice ih muče! Tjun, ne! Tata! Div, pazi! Ne, Amore, vrati se! Loket! Što sad? Ovuda. To je to, drvo života. Voda. Ovo je srce magične dimenzije. Održava ravnotežu pozitivne i negativne energije. Osjećam njegovu moć. Struji kroz mene. Negativnu i pozitivnu. Au! Opeklo me! Jesi li sigurna u ovo? To je vrlo moćna čavolja. Mi imamo moć drevnih vještica i iskoristit ćemo je da izbrišemo pozitivnu energiju i pozovemo ih ovdje. Bojiš se? Ne, uopće. Spremne? Da. Učinimo to. U ime majke svih vještica zapovjedamo ti svijetom. Uzdigni se, velika damo, uzdigni se i ugasi svjetlo sve dobrote. Pozitivna energija je tako jaka. Saberite se! Upi vitalnu energiju drva života. Zapovjedamo ti energiju od dame, uzdigni se. Neka pozitivna energija urede u prisutnosti velike sjene. Djeluje! S njom će nestati vilinska čarolija. Zauvijek! Što se događa? Mislim da sam izgubila sve svoje moći. Što je ovo? Ne, pa ne mogu ponoviti, ali moje moći, pa što se to dogodilo? Ravnateljice, nešto strašno se događa. Znam.
Svaka čast, djevojke! Sva pozitivna energija je nestala. Sada kada postoji samo crna magija, možemo preuzeti Magics i nitko nas se ne može spriječiti! Piksice, u opasnosti su. Stella, moramo ići. Izgubila sam vezu sa mrežom. Ne mogu ih dobiti. Što je ovo? Moje čarolije ne rade. Izgubila smo moći. Što ćemo sad? Faragonda, moramo razgovarati s njom. Ona će znati što moramo učiniti. Ali kako ćemo kad ne radi... Digit? Evo ga, sad radi. Tekna, Wings, cure, čujete li me? Da, ravnateljice. Čujete li vi nas? Da, čujem vas. Jeste li dobro? Mi jesmo, ali što je s vama? I piksicama. Nakon što su Triksice otišle, Piksice su našle zaklon ovdje, kod mene. Što su te vještice uopće htjele? I zašto smo izgubile moći? Triksice su potpuno izbrisale pozitivnu energiju iz ove dimenzije. Te 3 tikve, pa kako su to one uspjele izvesti? Zbilja ne znam. Jedino što znam je da su poremetile ravnotežu magije napadom na drvo života. I što možemo učiniti? Za sada ostanite u Gardeni na sigurnom. Čim saznamo što je točno... Oj, gubimo vezu. Čuvajte! I ti, malena. Tako me uvrijediti u moje vlastitoj kući, nakon svega što je učinio Bloom. Sky mora biti kažnjen. On je kriv što je Bloom otišla. Opet. Što je? Ono što ti je htio dati. Priznanje. Mislim da tom mladiću dugujemo ispriku. Daj, pa ovdje nema mjesta ni za jednu majicu. Gotovo sam, sljedeći. Ej, čekaj, moraš uzeti broj. Broj? Zar nisi nikad čekala u banci? Moraš uzeti broj za kupaonicu. To je bila majkova ideja. Sljedeći za doručak. Mike, samo jedi. Nema repete. Ova kuća je definitivno premala za sve nas. Najbolje da se bacimo na posao. Izgubile smo moći, sjećaš se? Curke, što mislite da je teže? Spašavati svijet ili obavljati kućanske poslove? Pa meni je izgodno za promjenu. Bez čarolija, bez ikakve pomoći, oslanjaš se na samu sebe. Baš mi se sviđa. Preznojavaš se, hvataš zrak? Ne, hvala. Ali baš je bilo lijepo vidjeti rezultate svog rada. Mislim, istina, bilo je totalno naporno, ali na kraju svega ipak osjećaš nekakvo zadovoljstvo. Joj, daj, nemoj me zezat. Hoćeš reći da ti je fizički rad zabavan? Pa da, trebala bi to češće raditi. Magija ti omogućava stvarno puno, ali toliko toga i propuštaš. Što je sa Bloom? Mislim da joj je potrebno malo samoće. Da. Trebao bih Bloom. Naravno, uđite. Sky, Bloom, ljubavi. tako si mi nedostajao. Žao mi je zbog svega. Ne, sve je u redu. Ja bih se trebala ispričati zbog svog oca. Ma samo te htio zaštititi. A kada ćemo opet biti zajedno? Uskoro, nadam se. Da, i ovaj put možemo preskočiti jahanje. Ma daj! Uvijek smo bili stvoreni jedno za drugo. Da. Bloom, znam što se dogodilo sa pozitivnom magijom. Što? To je jako duga priča. I počela je s mojim ocem i uništenjem Sparksa. Sparksa?
Dođi na Heraklion što prije. Timi će doći po tebe sa sovom. Okej. Curke, moramo krenuti. Nemamo puno vremena. Krenuti? Kamo? Idemo na Heraklion. Opet sve ispočetka. Glumi u parku sa prijateljicama. Onda ću narediti straži da je dovede kući. Imam joj nešto za reći. Mislim da to nije dobra ideja. Bolje razgovarajte s njom nasamo. Mike je u pravu. Je li ovo neka zavjera? 3 protiv 1. Zapamti, Blumina dobrobit nam je najvažnije, ništa osim toga. Ne mogu točno odrediti što je, ali promijenio si se od kad sam te zadnji put vidjela. Od tada je shvatio da nije lako biti otac 18-godišnjakinje. Krasno, neprijatelj me napada iznutra. Poslušaj, Majka, oni Vanessa su odgojili Bloom i oni ju ipak bolje poznaju nego mi. Ni meni nije bilo lako, prijatelju. Djeca tako brzo rastu da taman kad ti se čini da si ih skužio, oni odrastu još više. Bloom nam je rekla za vašu raspravu. Ne brinite. Bloom nekad zna burno reagirati, ali ona vas voli. Ne postoji ništa što roditelji i djeca ne mogu riješiti, samo treba malo vremena. Vrijeme? To nikada nismo imali. Bloom je naša kćer, ali vi ste ti koji su je odgojili. Zavidim vam. Želite li znati što ste sve propustili? Ako slika vrijedi 1000 riječi, onda film može ispričati cijelu životnu priču. Okej, snima se. Hajde, Bloom, možeš ti to. Dobro se... Nemoj plakati. Gle tatu. Što je sad? Može mala pomoć. O ne. Glavni likovi smo ti. Kad sve je bilo tako divno. Bio si moj princ, moj prvi poljubac je bio tvoj. Nisam znala što bi tad, istina me čekala. Oh baby. Evo ga. Hajde, Sky, nemoj se sramiti. Prestani! Hajde, Sky, molim te. Staj, ne snimaj me! Zar ne znaš, baby, da si bio tad? Razgovaraj s njom. Tata, što ti radiš ovdje? Ja bih Samo sam trebao... razgovarao sa... Ne ti, ti! Moramo razgovarati. Ako si mi opet došao reći da zaboravim Skaja, ne trudi se, jer upravo idem k njemu. Pa pa! Bloom, čekaj, ne idi. Čekaj, ja ću. Bloom, stani. Mike, samo sam se došla pozdraviti s tobom i Vanessom. Oprosti što sam se onako grozno ponijela. Ništa ne brini. Znam, nekad odnos između djece i roditelja zna biti težak. Nama je bilo teško. Zamislite kako je njima. Samo im daj malo vremena. Nije lako biti otac, vjeruj mi. Ma daj! Pa ti si bio super tata. Uostalom, već sam sve zaboravila. Sad imamo puno većih problema. Da, idi onda spašavaj svemir. Kao i uvijek, jel da? I ne brini za svoje roditelje. Ja ću razgovarati s njima. Jesmo li spremni? Sva sreća da nemaš još roditelja, nikad ne bismo krenuli. To je nemoguće! Naše mači! Osjećam neku prisutnost, nešto što ne bi trebalo postoja. Nemoguće! Drvo da, brate, još uvijek raste! To drvo bi trebalo biti mrtvo. Ne razumijem, negdje u ovoj dimenziji još uvijek ima pozitivne magije. Uništi je, sestro, inače nikad nećemo vladati dimenzijom. Uništi je zauvijek! Da, vidjela sam Heraklion. Tamo se nalazi. Erendor, on je za to odgovoran. Još uvijek posjeduje drevnu moć. Vještice? Šta je? Kako se usuđuješ ometati nas?
Mi ćemo se pobrinuti za Erendora. Da, zašto ne? To je onda riješeno. Pobrinite se da Erendor vrati naš dar. Kralj Erendor je slabić. Lako ćete ga srediti. Nađite pješčani sat koji smo mu dale. Vratite ga što prije. A kako vam se sviđa moj dizajn ove obleke? Stvarno je prekrasna. Timi, možeš se okrenuti? Ne mogu čak ni da hoću, moram parkirati ovo čudo. Ajde, priznaj, nedostajala sam ti. Lora, tako si mi nedostajala. O, Nabu, čini se kao vječnost od kad smo se zadnji put vidjeli. Izgleda da smo svi spašavali svemir. Nekome si strašno falila. Pa nisam baš mislio... Misliš o ovome koji me stalno nasmijava? Super obleka. Savršena za putovanje. Idemo u grad Avram, zaboravljeni grad. Dalek je put, najbolje da krenemo što prije. Za mnom, ljudi! Idemo, Nabu. A gdje smo ono krenuli? U grad Avram. Aha, tamo ćemo letjeti. Ne bi vjerovala što sve vjetar može. Tako smo visoko. Znam da imate puno pitanja. Dobit ćete sve odgovore kad stignemo u Avram. Avram je grad tame kojim vlada magija drevnih vještica. Tamo je sve pokvareno i zlo. Sva bića, živa i neživa, ne funkcioniraju po našim pravilima. Čak je i tehnologija naopaka. Pa kako ćemo onda tamo doći? Ovdje na Heraklionu Galeon je jedino vozilo koje ne koristi naprednu tehnologiju. Kako jezivo. Ovoj crnoj magiji nikad kraja. To mi se baš i ne sviđa. Daj, bit će zabavno. Uvijek sam se volio igrati gusara. Vidi ti to, leteći brod. Da bar moja jahta leti. Galion možda nema mlazne motore, ali zato imamo vjetar u leđa cijelim putem. To je sve što nam treba, Tekna. Kao što vidiš, ovdje nikakva tehnologija ne vrijedi. Hej, društvo, što ima dolje? Bez moći, bez tehnologije, osjećam se tako beskorisno. Samo malo. Još malo pa smo spremni. Ovo je zakon. Spremni. Diži sidra, idemo! Sjećaš se kristalne kutije koju sam donio na Sparks? U njoj je istina, ključ za sva pitanja. Otkriva prošlost i pokazuje nam kako da spasimo budućnost. Sve sam pročitao, Bloom. Sve je počelo u Avramu. Bio je to najljepši grad na Heraklionu. Ove ruševine su rezultat izdaje mog oca. Prije 18 godina drevne vještice pokušale su pokoriti magičnu dimenziju. Osnovano je društvo svjetlosti da ih zaustavi u tom naumu. Bila je to skupina moćnih junaka i čarobnjaka predvođena tvojim roditeljima. Čula sam za to. Prije nego što su vještice napale ovo kraljevstvo, saznale su da su tvoj i moj otac sklopili savez. Moj otac je trebao štititi Sparks dok se tvoji roditelji ne vrate. Ali vještice su uništile Avram samo da bi pokazale mom ocu koliko su moćne. Natjerale su ga da pristane na njihov uvjet. A to je bilo da će poštediti sve ostale gradove na Heraklionu ako im dopusti da napadnu Sparks. Da bi zaštitio svoje kraljevstvo, moj otac je pristao. Evo, ovaj pješčani sat sadrži sastojke drva života, drva dobra i zla. Zaštitit će vaš planet od pakove mračne energije, pa će obuhvatiti sva obližnja kraljevstva kad uništimo Sparks. Mnogi svjetovi će prošli, a ti ćeš biti sretni koji će to moći gledati. I tako je moj otac samo gledao dok je Sparks nestajao. Zbog toga osjeća strašnu krivnju.
Otada u Avramu vlada crna magija drevnih vještica. Izgubljeni duhovi bezglavo lutaju ulicama. Ne! Pusti me na miru! Nisam imao izbora! Moj otac se često vraća u Avram, očajnički tražeći odgovore. Sve dok jednog dana... Peluc drveta nije dala život novoj biljci. I to je ono što moramo naći u Avramu. Znači, energija drva života još uvijek živi u toj biljci. Moj otac se protivio našem braku samo da bi te zaštitio. Sin jednog izdajica ne zaslužuje oženiti princezu. Ma daj, molim te. Tvoj otac očito nije imao izbora. Život pun krivnje već mu je dovoljna kazna. Te proklete vještice su krive za sve. Ako spasimo drvo života, svemu ovome će napokon doći kraj. O, ljubavi moja, tako te volim. Medeni mjesec je obično nakon vjenčanja, pa najbolje da krenemo. I nemojte da se ovo pretvori u kokošinjac. Pun si fora ko Sahara Mora. Ne znamo što možemo očekivati u Avramu, ali znamo da ćete biti u puno većoj opasnosti bez svojih moći. Riven će demonstrirati vježbe koje smo smislili za vas da budete što spremnije. Spremni? Sad! Imaš novi rekord, 16 sekundi. I taj će rekord opet biti srušen. Sekundi! E, to je rekord. Da vidimo sada kako će ići ostalima. Halo, mislila sam da smo mi ovdje publika. Ma daj, ne može biti gore od kućanskih poslova u Gardeniji. Ajde, možemo bolje od toga. Pazi! Daj, brzo! Ajde, možeš ti to! Ajde, možeš! Možda ovo ipak je gore od kućanskih poslova. Ne kužim. Uračunala sam i masu i brzinu vjetra. Ej! U pomoć! Dajte, spustite me! Ne znam kako sam uopće završila ovdje. Možda da počnemo s nečim jednostavnijim? Ha? Ej, stani! Wow! Bloom, što je? Pomožem tehni. Ha? Što je bilo? Ej! Je li ovo halucinacija ili vidim duplo? Ha? Možda trebaš nove naočale. Au! Ups, nisam te vidio. Ko su ovi? Zli hologramski blizanci. Blizu smo Avramu, to su posljedice crne magije. Onda pokažimo im što smo naučili na treningu. Naučili? Misliš kako pasti? O ne, Nabu. Da, to sam ja. Bar mislim. Žao mi je, dušo. Ajde! O ne, što sad? Sve gotovo. Kaj, pazi! 1! I 2! 3! 4! I ljepotice. Svaka djevojka mora ostaviti malo vremena za sebe. Samo jedan pravi Nabu.
Ko ste vi? Što želite? Bolje pitaj, tko nas je poslao? Drevne vještice! Vještice žele natrag svoj pješčani sad. Gdje je? Ne, nikad vam neću reći. Ne bojim vas se. Igrajte te svoje igrice negdje drugdje. Izazivaš me! Spusti ga. Mislio si nas prevariti? Možda si uništio pješčani sat, ali ne i pelud. Ta pelud je izvor života i ne može umrijeti. Reci nam, gdje si sakrio magičnu pelud? Nikad ti to neću reći. S kojom si ga rukom uništio, a? Neka same ćemo otkriti. Kako ja mrzim padati. To mi uvijek pokvari moju frizuru. Jeste svi okej? Dobro smo, još jedan uobičajen dan. Da, i mi smo žive. Onda, kojim putem? Pojma nemam. Moramo biti jako oprezni. Najbolje je da se razdvojimo. Ali nije li to opasno? Ovo mi se mjesto uopće ne sviđa. Okej, idemo. Ha? Ha? Sky, Avram je jedno lijepo mjestašce. Sky? Bloom? Gdje je... Bloom! Sky! Bloom, gdje si? Ovo nije normalno. Ne vidim ni prst pred nosom. Evo ih! Brzo, dok nam opet ne zbrišu. Hajde, brzo! Erendor, Orital, pazi! oslobodite ga, sad! To je zamka! Cure su u Avramu! Trebaju tvoju pomoć! Idi! Začekaj! Idi! Čini mi se kao da nam se ovi zidovi približavaju. Nema veze, moramo nastaviti. A ostali? Misliš da su dobro? Biće oni okej. Otac mi je obećao. Ajmo ih potražiti. Ne brini za njih, vjeruj mi. Gle, Stella! Hajde, Sky! Ha? Što je ovo? Flora! A joj, a što je sa Stelom i Brandonom? Ovdje smo! Kako mrzim ovo mjesto! Čekajte nas, idemo k vama. Nikada nećemo skužiti ovo mjesto. Hajdemo natrag. Brže, Stella, ajde! Pa daj, ne mogu brže! Čini se da ste bila u pravu. Blum! Hajde, ovamo! Požuri! Skoro smo vani! Sky! Sky! Jeste okej? Čini se da jesmo. Ne sviđa mi se kako ovo zvuči. Nimalo. Ljudi, ajmo odavde. To su izgubljeni duhovi! Izlaze kroz zidove! Još i to! Znala sam da je ovo mjesto ukleto! Stella, ne! Bježmo odavde! Bloom! Sky, ja... Mislila sam da... Dobro je, dobro je. To je bila samo iluzija. Hej, smiri se! Sky! Dobro sam, ne brini. Drvo! Što? Ja ništa ne vidim. Siguran sam da sam ga vidio. Tu je neka ogromna pukotina u tlu. To je iluzija. Zažmiri i trči! Sjećam se. Ne boj se, zatvori oči i... čvrsto se drži! Vjeruj mi! I što sad? O,
Jadne male vile su se izgubile. Brže! Ja! Darcy! Stormy! Riješit ćemo vas se jednom zauvijek. Nemate nikakve šanse sad kad mi imamo svu moć. A sad se oprostite sa životom Ne bih zauvijek. rekao. Morate još puno naučiti. Vještice. Jesmo li ti nedostajale, a? Dakle, babe su se vratile, a ne biste li vi trebale biti u muzeju? Trebao sam odmah znati da je ovo vaše maslo. Ove curičke ne bi to mogle same izvesti. Kako se usuđuješ tako da zvati? Mogu li curice ovo? Zakon! Niste valjda mislili da će to upaliti? Već sam jednom sredio vaše potrčkala. Nadam se da si uživao na slobodi. Vrijeme da nam se vratiš. Zbog vas je moja kći Dafne mrtva, a moje kraljevstvo uništeno. Zato ćete sada vi platiti. Sid stjena! Hajde! Vrijeme isteklo, Oritel. Sad je tvoja kćer na redu. Aj si, dođi! Ali zašto? Nema veze, nastavit ćemo neki drugi put. Bravo, Peg. Uspjeli smo! Hajde, Sky! Bloom, oprezno! Ne bi se čudio da su to jame bez dna. Osjećaš li to, Sky? Pozitivna energija. Živi u ovom pupoljku. Drvo je preplavljeno pozitivnom magijom. Zove me. Tako je malo i krhko. A mislio si da ćete živjeti sretno do kraja života? Aj si. Oče! Iznenađenje, vaše veličanstvo. Možete pogađati tko nas je ovdje doveo. Vrlo koristan, ali kao i sve starudije, prošao rok trajanja. Kakva tragedija! A sad bježi ili ću te baciti zajedno s njima! Drevne vještice. Zar su još žive? Svaka čast, Ajsi. Tvoj posao je završen. Možeš ići, a mi ćemo uživati u našem trijumfu. Ići? Ukrala sam tajni kompas, uništila sam drvo života, našla sam pupoljak i želim svoju nagradu! Dobro, a to je? Želim uspjeti u onome u čemu vi niste. Želim završiti ono što ste započele zauvijek! Pusti me! Samo te vučem dolje! Ne! Oritel, molim te, riskiraš život zbog mene. I ja... Znam što si učinio i znam da nisi imao izbora. Molim te, ne moraš me opravdavati. Ne opravdavam te, stvarno te razumijem. Na tvom mjestu i ja bih učinio isto. Bloom! Sad ti! To je samo ledena skulptura! Evo ti znak! Tek, ne! Ti glupa vještice! Uništenje pupoljka oslobađa svu pozitivnu magiju! Tekna! Što? Naše moći! Tu su! Što se dogodilo? Tko je oslobodio pozitivnu magiju?
Spašeni smo. Oče! Opet sam onaj stari. Jesam. Tata, Bloom. što radiš ovdje? Baš sam bio u prolazu i pomislio sam što bi sad Bloom mogla raditi. Sve za tebe, mala moja. Ekipa, smije li Peg jesti ono cvijeće? Peg, prestani! Peg, prekrasna si! Glupačo! Potpuno si preokrenula kombinaciju crne magije! Mislila sam ako uništim sjeme, nestaće i sva pozitivna energija. E pa krivo si mislila, derište jednoumišljeno! Jedna vila, strašna stvar, mogu je srediti zatvorenih očiju. Bolje ih drži otvorene, jer ipak nema šanse protiv njih 6. Vraćaju nam se moći, pa to je bolje od šopinga. Vratile smo se, još jače! će biti nemilosrdna! Stanite! Mičite se! Dolazi ovamo! Super Trixice! Cure, pazite! Ha? Što se događa? Bile, dođite se igrat s novim prijateljicama! Pazi! Je li to sve?
Sine moj, konačno sam učinio ono za što prije nisam imao hrabrosti. Zaštitio sam Sparks. Erendor! Prijatelju, tvoj oprost. Zbog toga je vrijedilo živjeti ovaj život. Vi, odvratna stvorenja, uništavate sve dobro iz čiste zabave. Ali više ne. Winx! Tako mi je žao. Kralju Oritel, završimo to jednom zauvijek! Ja ću pomoći curama, ti se drži ovih čudovišta. Za mnom, dečki! Beg, ovamo! Jednom ste me preveslale. Ovaj put nećete. Bloom, sad! Winx, spajanje! Čavolija je potrošila zadnju energiju peludi. Pozitivna energija opet nestaje! Nismo uspjele. Nismo zaštitile drvo života. Sky. Možda ipak još ima šanse. Pelud je sve što nam je ostalo. Prikupio sam nešto prije nego što je sve nestalo. Ako drvo oživi, i čarolija će se vratiti. Ni najjača čarolija na svijetu ne može ublažiti ovu bol. Oče! Sky, Oritel! Pa kako? Hvala kralju Oritel! Kakav je to zvuk? Pozitivna magija! Da, vraća se! Što osjećam se tako malena, kad izgubim za tragu noćima. Želim da Kako je to moguće? Nesebičnost je duša pozitivne magije. Oritel, tvoja djela i tvoja žrtva su vratile ravnotežu u magičnoj dimenziji. Magija! Vratila se! taj dan reci da, uvijek bit ću tvoja voljena i pronaći ću put ka svima. Ej! Uspjeli smo. Zajedno. Žao mi je što nas je život okrenuo jednog protiv drugoga. Istina. Ali smo dokazali da ne mora biti tako. Djeco, Sky, dugujem vam ispriku. Kralju Oritel. Tata, ne moraš. Molim te, dopusti mi da završim. Sky, oprosti mi što sam sumnjao u tvoju hrabrost. Ne postoji nitko bolje za moju kćer u cijeloj magičnoj dimenziji i Bloom. Tako sam ponosan na vas oboje. Dođi, Peg. I sad se možemo vratiti kući. Tko zadnji pere suđe? Ma nije fair, mi nemamo krila. Baš me briga, nema šanse da ja više perem suđe. Ajmo, curke!
Pazi kako voziš. Wow. Što osjećam se tako malena kad izgubim tvoj trag u noćima. Želim da nestaneš, to ne razumijem. Reci mi, što osjećam se tako malena kad izgubim tvoj trag u noćima. Ne želim da nestaneš, to ne razumijem. Reci da. Ja tvoja sam, došao je i taj dan.